Dobrodošli na u našu gornju sobu. Upravo nam zvoni anđeo gospodnji, pa ćemo svi skupa pozdraviti gospu. Ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Anđeo gospod navijestio Mariji i ona je začela po Duhu Svetom. Zdravo Marija, milosti puna, gospodin s tom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marija, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Evo službenice gospodnje. Neka mi bude po riječi tvojoj. Zdravo Marija, milosti puna, gospodin s tom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marija, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. I riječ je tijelom postala. I prebivala među nama. Zdravo Marija, milosti puna, gospodin s tom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marija, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Moli za nas, Sveta Bogorodice. Udostojni postanemo obećanja Krista. Molimo se, milost svoju, molimo te, gospodine, uli u duše naše, da mi koji smo po anđelovu navještenju spoznali u tjelovljenje Krista, Sina Tvoga, po muci njegovoj križu, slavi uskrsnuće, privedeni budemo po istom Kristu, gospodinu našemu. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i uvijek i vijekova. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i uvijek i vijekova. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Objače na početku, tako i sada i vazda i uvijek i vijekova. Amen. Da ostaviš svoj svijetu crku ravnati i uzdržati. Tebe molimo, usliši nas. Pokoj vječni darujem, gospodine. I svjetlost vječna im svjetila počivali u miru Božjemu. Amen. Amen. Evo, molit ću ima, pregledaj mikrofone da ne dolazi do konfuzije. I evo, drago mi je da smo baš s anđeo gospodine. A svetovna blagovijesti ovih dana je bila, pa sam nekako razmišljala, premalo mi je taj dan da slavim samo jedan dan. To je toliko, kako je rekla, snažan blagdan, svetovina zapravo, evo, blagovijesti, radosna vijest, blaga vijest, kako smo, koja je odjekla širom svijetu. Evo, kad god pozdravljamo gospu i tri puta dnevno, pozdravljamo, crkva nam preporučuje i ujutru u 6 sati u nas zvona zvone i danas kad je promijenio se sat, malo ranije, zvonila se zvona i u 12 i sjećam se na njivama kad smo se našli oko 12 sati kopači, ne znam što smo radili, sjeno kupili, zastali smo, pozdravili gospu i 6 sati na večer. Evo, sad ovdje u 7, baš kad se smrkniva nekako, kad sviči dan i kad nestaje dan, a i u podne kad je najveće svjetlo, pozdravljamo gospu. Sjećamo se toga momenta da i čovječanstvo koje je bilo u mraku, baš Himan pokazuje mi danas da sam onako malo razmišljala i pripremala. Himan me posebno taknuo, kaže kako je bilo čovječanstvo prije Isusovog dolaska. Kaže, ljudima se mračio, svog Boga nisu spoznali, stvorenja razna, isprazna, božanstvima su držali. Znamo da su čak i židovski narod koji je Bog poveo pravi putem, a na jednom momentu napravio lik teleta i teleta se poklonio. Da. Kako neprijatelj duša može lako zavesti. U ropstvo pravo đavolje mi bezumno smo upali. Kao neljudi smo živjeli, svim strastima nagrženi. Evo, pogotovo koji ste imali teške povijeste životne i grijeha i užasa i svoji tuđi. Evo ovo stanje. Bog vam sad nudi novu stanje. On jedini se smilova, sin Boga Oca Višnjega, sam čovjekom je postao. Bog s nama sav se srodio.
Bog s nama, star se srodio, ulazi u našu povijest, uzma naše tijelo. U naše tijelo zaživje, iz groba slavan ustade. Zlo i smrti skrši okove i sve nas ocu povede. Gle, slavimo dan stvaranja, Bog tvora stvara čovjeka, duh svoj u glib udahnjuje, tek riječ i tijelo živo je. Kaže, od zemlje se stvorio Adama čovjeka, od zemlje obliko je dahno svoj duh. Kaže, gle, slavimo dan stvaranja, Bog tvora stvara čovjeka, duh svoj u glib u tu zemlju udahnuje, tek riječ tijelom živo je. A kakve li tek radosti, sad krije krilo djevice, iz krila toga izniknu početak svijeta boljeg. Sva slava tebi, Isuse, kog rodi Djeva Marija i Otcu s Duhom preblagim, u vječne vijeke vijekova. Amen. Amen. Evo povijest mračna kako je bilo. I Adam kad je pogriješio i zapao i kad je našao se u grijehu, onda je osjetio tu pustoš u sebi, oko sebe, počeo se skrivati, počeo se oblađati, počeo se, evo, i Adam i Eva me zavela, evo, optužio jedno drugo na neki način, ušao je grijeh. Strašna pustoš nastala i u prirodi, i u ljudima, i u životinjama. I sve, ništa više nije bilo kao što je bilo dok je sve bila harmonija Bogu. I kaže, ovako, prorok Izaija u 6. stoljeću prije Krista zapisa nam ovo. U one dane Gospodin progovori Ahazu i rečemo, zaišti od Gospodina Boga svoga znak za sebe iz dubine podzemlja i gore iz visina. Ali Ahaz odgovori, ne, neću iskušavati, neću iskati, neću iskušavati Gospodina. Tada reče Izaija, čujte dome Davidov, zar vam je malo dodijavati ljudima, pa i Bogu mom dodijavati. Zato će vam sam Gospodin dati znak, evo djevica će začeti roditi sina i nadjenit će mu ime Emanuel, s nama Bog. Emanuel. Isus dolazi i ulazi u našu povijest i postaje jedan od nas. U svemu sličan, osim grijeha, kao kaže Sveti Pavao. I ruke, i noge, i lice, i ma jede, pije sa svojim apostolima. I onda psalam koji smo svi molili, 40. Taj dan na svetim misama izgovarali smo, evo Gospodine, dolazim vršiti volju tvoju. I dalje ide psalam. Žrtva je prinos, ne mileti se, nego si miši otvorio. Paljenica ni okajnica, ne tražiš šta da rekao, evo dolazim. U svitku knjige piše za mene, milje mi je Bože moj vršiti volju tvoju. Zakon tvoj duboko u srcu ja nosim. Pravdu ću navješati u velikom zboru i usta svoje zatvoriti neću, Gospodine, sveti znam. Tvoju pravdu neću kriti u srcu, kazivat ću vjernost tvoju i tvoj spas. Tajit neću dobrote tvoje, ni tvoje vjernosti velikoj skupštini, ni pred Bogom, pred ljudima, velikanima. Evo, nećemo Boga zatajit, nećemo od ljudi praviti. I drugo čitanje je bilo iz Poslanice k Hebrejima, 10. poglavlja, u svitku knjige piše za mene vršiti volju Božju, vršiti Bože volju tvoju. Braćo, krv bikova i jaraca nikako ne može odnijeti grijeha. Mi znamo da su Židovi klali žrtve i stoku i janjce i bikove i prinosili Bogu za žrtvu, za grijehe. Zato Krist ulazi u svijet i veli, žrtva i prinos ne mileti se, nego si mi tijelo pripravio. Paljenica i okajnica se te ne sviđaju. Tada rekao, evo dolazim. Dakle, nisu mu se sviđale te židovske žrtve, stoke,
nego on dolazi sad sam i sebe nudi. U svitku knjige piše za mene, vršiti Bože volju tvoju, pošto gore reče, žrtve i prinos paljence i okajnice koje se po zakonu prinosi, nemilici ne sviđaju, veli zatim. Evo dolazim vršiti volju tvoju, dokida prvu da uspostavi drugu. U toj smo volji posvećeni prinosom tijela Isusa Krista jednom zauvijek. Prinosi sebe za nas i opravdava nas sve. Kaže, možda bi neko za pravedna čovjeka i umro, ali Isus umre za nas dok smo još grijehu bili. Dakle, grešnici svi podlegli grijehu. I onda on obasjava kroz povijest, izvodi na slobodu pojedine, evo i neke toliko posvećuje da ih stavlja na oltar kao primjer drugima, naši sveci. A evo što kaže Luka, što je zapisao, a znamo da je Luka ispitivao Gospu i ona njemu pričala o svim tim događajima, a on je zapisivao. Evo i drugi pišu, ali ne tako u detalje kao što je Sveti Luka koji je od nas od Gospe primio ono što je zapisao. Kaže čitanje Svetog Evanđelja po Luke. Prvo poglavlje 26-38. Ono vrijeme, evo šta se to dogodilo taj dan kad mi slavimo blagovijest. Kad slavimo, evo, začeće Isusovo. Kad počinje nova era čovječanstva. Evo, poslušajmo sad. Kako je Gospa prepričala. U ono vrijeme posla Bog anđela Gabrielu Galilejski grad imenom Nazaret, djevici zaručeno je s mužem koji se zvao Josip iz doma Davidova. Djevica se zvala Marija i anđel uđe k njoj i reče, zdravo milosti puna, Gospodin s tobom. Na tu se riječ, ona smete i stade razmišljati kakav bi to bio pozdrav. Anđel je reče, ne boj se Marija, da našla se milost kod Boga. Evo začet ćeš i roditi sina, nadjenut ćeš mu ime Isus. On će biti velik i zvaće se sin Svevišnjega. Njemu će Gospodin Bog dati prijestolje Davida, oca njegova, i kraljevat će nad domom Jakovljem uvijeke i njegovu kraljestvo neće biti kraja. Na to će Marija anđel. Kako će to biti kad ja muža ne poznajem? Anđe odgovori, Duh Sveti sići će na tebe i sila će te Svevišnjega osjetiti. I zato će i to će dobiti sveto, Sin Boži. A evo tvoje rođakinje Elizabete i ona je u starosti svoje začela sina. I njoj nerotkinjom prozvanom. Ovo je već šesti mjesec. Da Bogu nije ništa nemoguće. Na to Marija reče, evo službenice Gospodnje, neka mi bude po riječi tvoju. I anđel ode od nje riječ Gospodnja. Evo, kad se mi toga sjećamo tri puta dnevno, toga događaja, anđel Gospodnja vijesti i ona je začela. Navijestio i ona je začela. I zamislite sad anđel dolazi i cijelo čovječanstvo ono, što će Gospa sad reći? Kao da je cijelo čovječanstvo iščekiva, što će Gospa sad reći? Mogla reći, ne, Bože, ja sam zaručena, ja imam svog muža, ja neću sebe izlagati, jer staviti svetog Gospa u neugodnost. Ništa ne razumije, ali prihvaća. Evo i evo službenice Gospe, neka mi bude po riječi tvoje. Prihvaća Božju volju za sebe i postaje ono što bi treba biti majka spastelja, otkupitelja cijelog čovječanstva. Evo što kaže još Sveti Ignacije, to su prva stoljeća crkveni oci koji su
otkrivali svijet iz Biblije, otkrivali svijet oko sebe, razmišljali pod silom Duha Svetoga, vođeni, obasijani, zapisivali. Mnogi od njih čak možda nisu bili ni pismeni. Zapravo, jele ovi koji su bili su pismene, tako reći, koji su proučavali Bibliju i mogli čitati sami Bibliju. Ali bilo je puno nepismene ljudi i evo sad, hvala Bogu da je crkva dala da se prevede na što više jezika, da svaki narod ima riječ Božju dostupno. Kažu za svetu Ozanu Kotorsku, časna sestra koja se dala izolirati, zazivati da tu u samoći, to naš samostani zatvoreni, koja sestra nikad ne izlazi, karmeličanke, Klarise i tako. I ona je u to vrijeme učila jezik latinski da može čitati Božju riječ. Samo zato da može čitati Božju riječ, da je može razumjeti, da psalme moli, naravno latinsko sve je bilo. Evo, blagovijest o tajstvo djevičina začeća. O tajstvo, nešto tajno, nešto sveto, nešto veličanstveno. Kaže biskup Sveti Ignacij Antiohijski, knez ovoga svijeta, kaže, piše ovako, knezu ovoga svijeta ostali su skriveni Marijino djevičanstvo, njezin porod, kao i gospodinova smrt. Tri zvučna tajstva ispunjena u Božjoj tišini. Blagovijesti su ili svetkovina navještenja gospodina opisana u tekstu današnjem Luka, ovo što smo pročitali. U središtu pozornosti je djevojka Marija iz Nazareta, koje Bog šalje anđela Gabriela s porukom da će začeti roditi sina, koji će biti sin svevišnjega. No, ono što je nada sve zanimljivo, a sveti Luka jasno ističe, Marija je bila djevica. Istu će činjenicu naglasiti sveti Matej u svom evanđelju, premda će njegova pozornost biti više usmjerena prema Josipu nego prema Mariji. Tako obojica evanđelista koji donosi izvještaj o gospodinovom rođenju skladno ističu dostojanstvenu važnost Marijina djevičanstva, koja je prva kršćanska zajednica koje je prva kršćanska zajednica doživjela upravo kao Božji znak i dar s neba. I sad malo pokušajmo dublje razumjeti i jasnije opisati važnost Marijina djevičanstva, ali i činjenicu da je bila zaručnica sa Josipom zaručena. Milanski biskup sveti Ambrozije će istaknuti da se radilo o tajstvenom odredbi Božjoj. Skrivena su Božja tajstva i nijedan čovjek prema proročkoj riječi ne može spoznati odredbu Božju, nego pak i drugi događaja i zapovjedi Božji može razumjeti da se to što je ona odabrana da rodi gospodina nakon što se zaručila s mužem, bilo je prema točno određenoj odluci. Zašto nije izabrana poslije, nego se zaručila? Vjerovatno se ne bi reklo da je začela iz preljuba. A jedno i drugo, da je bila djevica i da je bila zaručena. Pismo je lijepo istaklo da djevica, kako bi se vidjelo da je bez udjela u zajedništvu s muškarcem, a da je zaručnica, da se ne bi pomislo na sramotnu obešćašenost djevičanstva, one za čiju bi se trudnu utrobu činilo da pokazuje znak pokvarenosti. I gospodin je pa htio da neki radije sumnjaju u njegovo rođenje
nego u čednost njegove majke. Znao je naime kako je krka djevičina stidljivost i da se lako gubi glas o poštenju, te stoga nije mislio da je vara u njegovo rođenje treba i da njegovo rođenje treba oskvrnuti majku. Tako se čuva nepovrijeđeno djevičanstvo Svete Marije kao one koja je cjelovita i poštenjem i u javnim mnijenju ljudi. Tako se čuva nepovrijeđeno djevičanstvo Svete Marije kao one koja je cjelovita i poštenjem i u javnom mnijenju ljudi. Niko je nije mogao pronaći neku grešku. Treba naime da sveti imaju svjedočanstvo i od onih koji su vani. I nije dolikovalo da zbog loše glasa živući djevica ostavi pokriće za izgovor time što bi vidjeli majku gospodinovo na zlu glasu. Evo, to je tumačenje Lukina evanđelja. Osim toga, sveti Ambrozije ističe i druge razloge takvog Božjeg djelovanja, to jest načina ulaska u ljudsku povijest i uzimanja ljudske naravi u krilu djevice Marije. Stoga je i on, kao i ostali oci, držao da je Bog velom diskrecije objavio začeće i rođenje svoga sina u ljudskom obliču, kako bi ga zaštitio od sila zla koje bi nastojale onemogućiti njegovo spasonosno djelovanje. Nije beznačajan razlog da Marino djevičanstvo prevari kneža ovoga svijeta, kojemu, kad je promatrao onu koja je zaručena s mužem, nije moglo biti sumnjive rođenja. A da je pak bila odluka da treba zavarati kneža ovoga svijeta, očituje nam i sama gospodnja riječ. Kad apostolima zabranjuje da govore o Kristu, kad izliječenima zabranjuje da se hvale lijekom, kad se demonima naređuje da šute o Sinu Božjem. Tako je sveti Ambrozije razradio ono što je već početkom drugog stoljeća posvjedočio mučenik i biskup sveti Ignacije Antiohijski kad veli: knjez ovoga svijeta ostali su skriveni Marino djevičanstvo, njezin porod, kao i gospodinova smrt. Tri zvučna otajstva ispunjena u Božoj tišini. Pismo Efežanima. Marija je tako prevarila kneza ovoga svijeta, ali ne služeći se ljudskim lukavstvom, nego vršeći volju Božju u službi njegovom svetom planu spasenja. U svojoj jednostavnosti ona nije smišljala nikakva lukavstva, nego jednostavno vršeći i vjernom jednostavnošću primala najbolju zaštitu Božju, tako da je ne samo lukavac ili otac za početak izopačenog lukavstva nije mogao otkriti i prevariti, nego je ona u konačnici zavarala i pobjedila njega i prihvaćajući na taj način biti roditeljskom Sina Božjega. Upravo radi toga Bog ju je nagradio da bude u isto vrijeme majka njegova sina, ali i da trajno ostane djevica. Izgubila djevičanstvo što je rodila. Marijana pokazuje da je njezina jednostavna privrženost Bogu ujedno i najbolja zaštita od Satone koji se trude otkriti Božje naume i onemogućiti. Evo vidite, ovo je poslušnost Božjem glasu i Božjem evo. To je najbolja zaštita Satone danas, jer on želi omest Božji plan i naše živote unesrećiti. Ali kad smo poslušni Božjem glasu, Duhu Svetom, da Duh nas sveti prosvjetljuje, da budemo tamo gdje nas treba, radimo ono što on želi
i na način koji Bog želi. Dakle, ne vršimo svoj plan i svoj život, ne provodimo na svoj način kako bi mi nešto zamišljali, želili. Nego jednostavno smo otvoreni da nas Duh Sveti vodi i prosvjetljuje. Ali je nemoćan protiv Boga Satana. On se trudi na sve, ali pokvari, ali nemoćan protiv Boga. Kad smo Božje zaštite, Božje prisutnosti, on nema pristupa. On stoga pokušava onemogućiti njihovo ostvarenje u nama, trudeći se prodreti u naše misli i namjere, te nas nakon toga preduhitriti. Marija je dokaz kako jednostavna vjernost Bogu i samozatajno vršenje njegove volje postaje najbolja zaštita koju Satana ne može probiti ni uz najveće nastojanje. Tako jednostavno. Biti ono što jesi, supruga, majka, otac, djeda, baka, pa kada... djevojka, evo, biti ono što jesi, u Bogu zaštićena i Bogom vođena i prosvjetljena. Evo, poželimo to danas. Danas Duh Sveti tako obasja i vodi da se Božja do kraja ostvari u nama. I onda zli nema pristupa u našem životu i ne može se miješati. Ne može nas opterećivati i blatiti, sramotiti i tako. I kaže, budimo stoga vjerni poput djevice primajući Božje tajstvo i postajući službenici gospodnje u svijetu kojem Bog i danas preko nas nastavlja svoje djelovanje u ljudskoj povijesti i ljudskim životima. Nastavlja on isti plan spasenja koji je Marija prva u potpunosti prihvatila i ostvarila. Dakle, u svima nama Bog se utjelovljuje i posvećuje nas, preobražava i vodi u puninu blagoslova. Ovo je doista zvučno tajstvo djevičanskog začeća i rođenja Sina Božjega da nas se razlaši u crkvi, pa neka stoga i nama radosni zvuk toga tajstva dopre do ušiju. Radi se Marija, evo, začećeš roditi sina. Neka nam dopre do srca, da nas ispuni radošću i zahvalnošću Bogu, koji nas je na ovakav način zaštitio, zahvaljujući služenju presvete djevice i majke, njegova utjelovljenog sina. Evo, brate i sestro, malo ćemo zastati nad ovim riječima i nad ovim razmišljanjem. Što nam Bog govori danas? Dokle ide njegovo posvećenje, njegova evo, zaštita? Koliko smo u Bogu, toliko smo zaštićeni od zla. Nismo izloženi silama zla da nas lupaju i muče, teroriziraju, iskorištavaju nas za svoj plan. Evo. Koliki jadni ljudi da bi nešto dobili posluže koji kakvi namjera da bi došli do novca. Užas. Užas. I sjećam se na jednom prostoru javnu kuću čovjek otvorio. On mora od nečega živjeti. Užas. I te žene jadne počele se šetati po mjestu. I Bog daje da ja dolazim u to vrijeme i mi u molitvu s njim, zapravo s njegovim bratom. Kuća do kuće. I u molitvu, Bože, smiluj se i tim muškarcima i tim ženama. I tome gazdi koji na taj način zaražuje. I onda je još bio jedan molitveni susret za grupu. I tu smo opet poradali Bogu. I nećete vjerovati. Lokalna policija nije imala snage da mu se suprotstavi jer je držao mnoge džepove. Došla je policija iz jednog velikog grada i rastirala kuću za tu. Eto, što Bog napravi. Ne može niko. Zarađivati na prljavštini. Da se nekoga uništava, a da ti zaradiš.
nemojmo se poigravati. A evo, molit ću malo sada da idemo u ovaj naš susret, pa ćemo ovaj Isusu se vratiti, Isusa hvaliti nekoliko minuta, da se Boži kraljestvo, da svi povežemo s Isusom, da ne ulazimo u ovu povijest tešku bez Isusa. Evo vidimo kako je strašno tamo i dan danas i kad Isus došao, ako se ljudi ne opredijele za Isusa, dakle, mogu lutati, mogu druge zavoditi, uništavati sebe i druge. Hvala ti, Isuse, ti si moj život, moja ljubav. Hvala ti, Gospod. Isuse. Hvala ti, Isuse, ti si Emanuel s nama, Bog. Hvala ti, Gospodine Isuse. Hvala ti, Isuse, ti si kralj svih kraljeva. Hvala ti, Gospodine Isuse. Hvala ti, Isuse, ti si gospodar svih gospodara. Hvala ti, Gospodine Isuse. Hvala ti, Isuse, ti si Jane žrtvovano na križu za naš. Hvala ti, Gospodine Isuse. Hvala ti, Isuse, ti si put, istina i život. Hvala ti, Gospodine Isuse. Hvala ti, Isuse, ti si svjetlo svijeta. Hvala ti, Gospodine Isuse. Hvala ti, Isuse, ti si moj otkupitelj i spasitelj. Hvala ti, Gospodine Isuse. Hvala ti, Isuse, ti si dobri pastir dušama. Hvala ti, Gospodine Isuse. Hvala ti, Isuse, ti si izvor svake svetosti. Hvala ti, Gospodine Isuse. Hvala ti, Isuse, ti si veliki svećenik. Hvala ti, Gospodine Isuse. Hvala ti, Isuse, ti si sva naša radost. Hvala ti, Gospodine Isuse. Evo sad par sekundi ćemo ostaviti za svakog od vas. Koji su za tebe, reci jednu rečenicu. Hvala ti, Isuse, ti si moj Bog, moj zaručnik i sve moje. Hvala ti, Gospodine Isuse. Hvala ti, ti, Gospodine Isuse, ti si sve ono što ja želim i što ja treba. Hvala ti, Gospodine Isuse. Hvala ti, Isuse, ti si dostojan svake hvale. Hvala ti, Gospodine Isuse. Evo, sad ćemo napraviti predanje Isusu izgovoriti jednu molitvu kratko, jasno, da se povežemo s Isusom, da ta naše zajedništvo, evo, po krštenju smo mi uspostavili vezu naše tijelo, hram Duha Svetog, posla Duh Sveti se nastanio u našem tijelu i dijele iznutra. Svi mi znamo, evo kad radimo dobro, imamo potvrdu, iznutra mir, radost, to je. Ali kad ne radimo dobro, isto tako će biti nemir i iznutra alarm. Nešto nije u redu, nešto ima. Vraćajte se brzo, vraćajte se, to ne igrajte se. I znate što vas opterećuje, što vas sikira, što vas prlja, što vas koje kakve kuće, kockarnice, alkohol, bludnost, pornografija. Što se može zavesti vas da vas prlja i zavede? To je satansko, on tako radi. Najprije traži mali prst, a onda malo pomaru i onda i glavu i život užima potpuno. I dok te ne strovali i ne makneš osjeta, neće imat mira. Njegov je cilj da nas makne s ovog svijeta što prije. A Bogu je da njegovu slavu pronesemo. Evo, koga ću slušati? Svoga Boga i držati njegove zapovjedi koje me štite i čuvaju u svakoj situaciji ili armo njega. Evo, ako je netko od vas imao ta užasna iskustva, ropstva, danas odlučimo vratiti. Ponovite nekoliko rečenica za mnom. Gospodine Isuse, dođi u moje srce. Gospodine Isuse, dođi u moje srce. Želim da budeš gospodar moga života. Želim da budeš gospodar moga života. I da mogu biti dijete svjetla. I da mogu biti dijete svjetla.
i upoznati te kao svog osobnog spasitelja. I upoznati te kao svog osobnog spasitelja. Jer znam i vjerujem. Jer znam i vjerujem. Da si umro na križu za moje grijehe. Da si umro na križu za moje grijehe. Vjerujem u tvoje oproštenje. Vjerujem u tvoje oproštenje. Želim da mi pomogneš. Želim da mi pomogneš. Da odbijem bilo koju napast. Da odbijem bilo koju napast. Koja bi me odvojila od tvoje vječne ljubavi. Koja bi me odvojila od tvoje vječne ljubavi. Amen. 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 Aleluja. Evo sad može nam možda staviti jednu pjesmu Dragocjena Kristova krv, nešto ovako, da nas Kristova krv prelije, očisti, izvede na slobodu, napravi dezinfekciju naših rana, da se, evo, makne svako zlo iz nas, da se presjećamo zlom, da se tvoje, da se Bože kraljevstvo, evo, očisti u nama. Dakle, jednu pjesmu koja će nas... A dok pjesma pjeva, vi ste tu živite, suživimo se s tom pjesmom, da nas njegova krv preliva, čisti osoba. Čisti nas i sve oko nas, neka Kristova krv očisti i zaštiti svakoga od nas. Evo, neka i prostore u kojem se krećemo i evo, danas baš nas Niko Pulić je imao vožnju na svjetskoj razini. Evo, čujem da je na trećem, na evropskom zapravo razini, ja mislim, ne znam točno, Hrvatsko je bio prvi. I javio se, zahvaljuje Bogu. Da je sve dobro prošlo. Evo, koliko je važno da baš smo Kristov krv zaziva, smola, da ga Bog štiti u autu i sve oko njega, naime da se u tim koje što se može dogoditi i tako. Pa evo, hvala Bogu, sve dobro prošlo. Da, anđeli moji, neka drage Bog čisti i naše prostore u kojima krećemo, se radimo, živimo. Medije, evo, koje danas se nikad zlo ne može iskoristiti naš laptop, našu televiziju, našu da nešto loše. Evo, hvala Bogu, zadnje vrijeme, ja sam nekada, nije bilo katoličke televizije, samo Eternal Word. I tu, ako sam išta gledala, gledala sam tu televiziju Eternal Word i našla odatle. Evo sad, hvala Bogu, se s njima povezao pa su nama pokrenuli, sad imamo i mi obiteljsku televiziju koju može cijela obitelj gledati i živjeti po cijele dane. Bog hvala za taj dar. Evo, anđele moji, da neka
Malo ćemo se još malko po povijesti vratiti. Iz prve knjige o ljetopisima, kaže proročanstvo o sinu Davidovu. Još tada ljetopisi, kad su te knjige povijesne pisane. Kaže, kad se David nastanio u dvoru, rekao je proroku Natalu, pogledaj, ja evo stojim u dvoru cedrovine, a kovčeš saveza gospodnjega u zavisnom. Natan odgovori, što ti god nas to čini, jer Bog je s tobom. Ali još iste noći dođe Natanova riječ Božja. Ili recimo u sluzi Davidu, ovako govori gospodin. Nećeš mi ti graditi kuće da prebivam u njoj. Nisam nikad prebivao u kući otkako sam izišao Izraela iz Egipta do današnjeg dana, nego sam išao od šatora do šatora prebilišta do prebilišta. Dok sam hodio sa svim Izraelom, jesam li jednu riječ rekao, neka mi Izraelci, Izraelovi sudaca kojima sam zapovjedio da budu pastiri mom narodu, kazao zašto mi ne sagradite kuću od cedrovine. Zato sad ovako recimo u sluzi Davidu, ovako govori gospodina vojskama, ja sam te doveo s pašnjaka od ovaca i koza da budeš nad mojim Izraelom narodom mojim. Bio sam s tobom kuda si god išao, iskorijenio sam sve tvoje neprijatelje pred tobom. Ja ću pribaviti veliko ime tvoje, tebi, kao što je velikaško ime na zemlji. Odredit ću prebivalište svom izraelskom narodu i posadit ću ga da živi na svojem mjestu i da ne luta više naokolo, niti da ga zlikovci muče. I odredit ću prebivalište svom izraelskom narodu, posadit ću ga da živi na svojem mjestu, da ne luta naokolo, niti da ga zlikovci muče kao prije. Onda kad sam odredio suce nad svojim izraelskim narodom, pokorit ću sve tvoje neprijatelje i činit ću te velikim. Gospodin će ti podići dom, jer kad se ispuni tvoji životni dani i dođe vrijeme da počneš kod otaca, podit ću tvoga sluga, potomka tvoga, nakon tebe. Gledaj, Davidu još obeća, podit će potomka nakon njega, koji će biti između tvojih sinova i utvrdit će njegovo kraljestvo. On će mi sagraditi dom, a ja ću utvrditi njegovo prijestolje zauvijek. Ja ću njemu biti otac, a on će meni biti sin. Svoje naklonosti neću odvratiti od njega, kao što sam odvratio od tvoga prethodnika, kralja. Utvrdit ću ga u svojem domu i u svojem kraljestvu zauvijek i prijestolje će mu čvrsto stajati za svaga. Natan prenese Davidu sve ove riječi i cijelo viđenje. Gledajte u povijesti još. I znamo poslije da će doći evo Isus iz plemena Davidova, naime sveti Josip koji će biti zaštitnik Isusov iz plemena Davidova i poriče evo to, spasitelja, otkupitelja cijelog čovječanstva. A evo što kaže iz pisma svetog Leona velikog pape. Kaže, veličanstvo uze poniznost, snaga, slabost, vječnost, smrtnost. Dakle, Bog uzima tijelo. Smrtnost. Da bi bio dokinut dug naših stanja, nepovrijediva je narav sjedinjena naravi koja podliže patnje. Tako će moći to doličan lijek za nas. Biti doličan lijek za nas. Jedan te isti posrednik između Boga i ljudi. Čovjek Isus Krist. Umrijeti poradi jednoga, radi drugoga, neće moći umrijeti. Pravi se dakle Bog rodio u cjelovitoj potpunoj naravi pravog čovjeka. Cjelovit je u svojemu, potpun u našem. Našim nazivamo ono što je stvoritelj. Od početka on nam sazao i što je uzeo da bi popravio.
od onoga što je zavodnik unio i zavedeni čovjek prihvatio, ni traga nije bilo u našem spastenju. Nikakve sklonosti prema grijehu nije. Nikakve. Ne znači da je bio dionik naših prijestupa, ako je uzeo udio u ljudskom slabostima. Uzeo je lik sluge, ali ne gnusobu grijeha. Evo, ovo je jako važno. Ljudsko je posvećenje, ne umanjujući božansku, jer ono sniženje kojim se nevidljivi i učinio vidljivim i kojim je stvoritelj i gospodar svemira htio biti jedan od smrtnika. Bilo je naklonjenost smilovanja, a nipošto umanjenje vlasti. Prema tome, onaj isti koji je ostajući u Božjem liku načinio čovjeka, taj je postao čovjek u liku sluge. Uzlazi dakle u najniže dijelove svijeta Sin Božji koji do duše silazi s nebeskog sjedišta, ali ne napušta očinsku slavu. Rođen je novim redom i novim rođenjem. Novim redom je nevidljivi u svemu postao vidljiv u našem neobuhvatljivi, htjede biti obuhvaćen, koji je prije vremena, u vremenu započe biti. Gospodar je svemira, zasjenjujući neizmjernost svoga veličanstva, uzeo naše lik slugi. Netrpni Bog udostajao se biti čovjek koji može, netrpni Bog koji ne trpi, nema nikad. Udostajao se biti čovjek koji može trpjeti i besmrtni se je podložio zakonima smrti. Onaj naime koji je pravi Bog, on je pravi čovjek i u tom jedinstvu nema laži, jer su jedinjene i nizina čovjeka i visina božanstva. Koja je to mudrost? Kao što se naime Bog smilovanjem ne mijenja, tako ni dostojanstvo ne poništava čovjeka. Čini naime jedan i drugi lik s uzajamnim zajedništvom, što mu je vlastito. Riječ je dakle obavlja što njoj pripada, a tijelo izvodi što je tijelo vlastito. Jedno je od to dvoje blista, jedno od to dvoje blista čudesima, a drugo podleže nepravdama. I tako kao što se riječ ne ostupa od jednakosti s očinskom slavom, isto tako tijelo nije ostavilo narav našeg roda. Jedan te isti je, to treba često isticati, u istinu Božji sin i u istinu sin čovječi. Bog time što u početku bijaše riječ i riječ bijaše kod Boga, i Bog bijaše riječ, a čovjek onome riječ posta tijelo i stanova među nama. Da, uze tijelo i stanova među nama. 33 godine dok ga nismo razapeli. I razapeli i pokopali i treći dan ustaje slava i pojavljuje se svojim učenicima. I čak na jedno mjesto spominje i stotine ljudi da ga vidjeli. Ne svima. Evo, samo onima od Boga preodređenim. Dakle, radosna vijest, blago vijest. Evo, blagdan začeća. Nakon 9 mjeseci dolazi Božić. I evo, sve mi od nas, svakodnevno kad molimo, ovo je riječ Gospinjskog, evo službenice, evo službenika Gospodnjeg, neka mi bude po riječi. Prihvaćamo dan kakav je, život kakav je, situacija kakva je. Malo zdravlja, bolesni, nasmrt bolesni. Prihvaćamo evo, ono što nam Bog daje i što nam evo, Božja milost nudi. Otkrivamo u Božju prisutnost u svakodnevnim našim situacijama. Ne znam, jel vidite nešto mi je sad malo? Da, tu su.
Evo sad ćemo da i uklonimo te zapreke, sila zla što smo rekli, što su vladale nad ljudima dok nije Isus došao i dok se ljudi nisu počeli opredeljivati za Isusa i krštavati i ulaziti u Božje zajedništvo i u svetu crkvu, tako je nastala crkva iz Levon Duka Svetoga, kad je isti dan kršteno 3000 ljudi, rođendan crkve, naše majke crkve, koja nam čuva to blago. Evo, 2003. sljedeće kreme je zaživjeli. Evo, Bogu hvala. A evo, iako je toliko je opasnosti dan danas i toliko puta u povijesti čovječanstva cijelo bilo. Ali Bog je onaj koji drži konce u rukama i koji Boga ljube, sve se okreće na dobro. Dakle, ne bojmo se, koji zazivamo ime Gospodnje, bit ćemo spašeni. Naime, Isus vrši zapakao. Evo sad u Isusovo ime mi ćemo zamoliti potpuno slobodu i oslobođenje. Vi svi koji imate neke probleme i sa zdravljom i psihičkim, i duševnim i duhovnim, i neke obsesije, neke ideje, neke evo, da dolazi misao o nekome samobojstva, da ne znam, da depresiju zapada, da nervoze, za duh očaja, duh smrti, duh laži, duh, sve to nije od Boga. To su sile zla koje na taj način stvaraju odraće u nama ili oko nas ako nismo dovoljno zaštićeni. Dakle, ja sad molim ovu molitvu zaštite oslobođenja. Vi je pratite i svi se uključite u molitvu da bude molitva svi vas i da svi uđete potpuno zajedništvo. Ako je igdje išta bilo neka pukotina u vašem životu gdje je zlo ulazilo, gdje vas je mučilo, teroriziralo, i sad izgovorimo ovu molitvu. Vi na kraju recite samo amen, tako da budu da budete svi jedno srce, jedna duša. A samo neko smo mikrofone, kako smo rekli, zagašen, da ne umetamo i one druge. Stavljamo se u prisustvo Isusa Krista i podlažemo se njegove vlasti. Oblačimo svu opremu Bože da se mogla dopriti u kasnom džavlovi. Čvrsto stojeći oprasim bedra istina oblače oko pravednost uz mašti i tvjeri njima ćemo ću gasiti na divi prile zloga. Prihvaćam kartigu noći me spasaj maš duha, to je zrič Božju. U ime Isusa Krista raspitog omorlog Božka sloga. Vežem sve zle duhove zraka, atmosfiri, vode, vatre, vjetra, zemlje, pozemlje, onog svijeta. Također poništavam svaki utjecaj bilo koje izgubljene pale duše koje je mogla biti prisutna. Svi za svanike što su iz dožira koje god u druge vješta, čarobnjaka su to neklanjatelja koje mogu biti prisutne kakav na novan način. Zazivamo Isusovu krv da zaštiti zrak, atmosferu, vodu, vatru, vjetar, zemlju i njezne plodove, podzemlje, onaj svijet. I mi sa Krista zabranje svim spomenuti neprijatelj, se obraćaju jedni druga, se pomažu na kakav drugačiji način da se obraćaju nama ili da čine išta drugo osim onoga što je mi s ovo ime zapovjedimo. U ime Boga Oca pečatimo u mjestu se prisutne se naše obitelji, suradnike, prebivalište, imovine, izvore oskrbe u krvi Isusa Krista. U ime Boga Sina Isusa Krista pečatimo u mjestu se prisutne se naše obitelji, suradnike, prebivalište, imovine, izvore oskrbe u krvi Isusa Krista. U ime Boga Duha Svetoga pečatimo u mjestu se prisutne se naše obitelji, suradnike, prebivalište, imovine, izvore oskrbe u krvi Isusa Krista. Amen. U ime Isusa Krista zabranjuje svim izgubljenim duhovima, satanističkim skupinama i zaslanicima kao njihovim suradnicima, podanicima, poglavicama da oštećuju, uništavaju što od onoga što mi posjedujemo. Evo sad se molim ponoviti 7 puta. Ne daj Bože da je evo, neko zlo radio protiv vas i na taj način evo, skidamo svako prokletstvo. U ime Isusa raskidam poništavam svaki satanski pečat koji je stavljen na ovom mjestu, naša obitelj na vijeste Božje riječi. Amen. U ime Isusa raskidam poništavam svaki satanski pečat koji je stavljen na naša obitelj na vijeste Božje riječi. Amen. U ime Isusa raskidam poništavam svaki satanski pečat koji je stavljen na ovo mjesto, naša obitelj, na vijeste Božje riječi. Amen. U ime Isusa raskidam poništavam svaki satanski pečat koji je stavljen na ovo mjesto, naša obitelj, na vijeste Božje riječi. Amen. U ime Isusa raskidam poništavam svaki satanski pečat koji je stavljen na ovo mjesto, naša obitelj, na vijeste Božje riječi. Amen.
I mi se raskina poništamo svaki satanski pečet koji je stavljen na umjest naše obitelj na mjesto Božje riječi. Amen. I mi se raskina poništamo svaki satanski pečet koji je stavljen na umjest naše obitelj na mjesto Božje riječi. Amen. I mi se Kriste po zasnijem grobte dragocene krvi kršimo poništa osak prokles račari urok vapi šaran vene vež varku žamku laž kame spoticanje zaprijek prevara smučenost uma odračene pozornosti duhovno rasu utjecaj na kao i bilo koje bolesti jela duše umjeli duha bačen na nas na umjestu bilo koje spomenuti osu umjestu ili stvar po bilo koje stresili po našim vlastnim pogreškama i grijesima. Sada postavljamo križ Isusa Krista između nas i naraštaja našeg obiteljskog stabla. Također stavljamo križ Isusa Krista između naraštaja oni za koje molimo također njihova. Stavljamo križ Isusa Krista između nas i naraštaja naše obiteljstva. Također stavljamo križ Isusa Krista između onih za koje molimo naraštaja njihova obiteljskog stabla. U ime Isusa neka se prekine svaka izravna veza između naraštaja, neka predragocjena krv Gospodina Isusa Krista očisti njihovu međusobnu povezanost. O Marije bezgrešna, odjena svjetlo, snagu i moć svoje vjere. Oče, molimo te da pošelješ anđeli svete koji će nam pomoći u našem vjerničkom životu i djelovanju. Hvala ti, Gospodine Isuse, ti si naš otkupitelj, naš posvetitelj, naš ljubitelj, naš učitelj, naš uzdravitelj, osloboditelj. Predajemo se Bogu Tvoga Svetog Duha da nas vodi i prosvjetli u našoj službi Bogu i ljudima. Možemo sada svatko od vas izgovoriti, isto nek budu mikrofoni zagašeni, a vi ponovite, ujednivni ćemo izgovoriti onda ovo, sad smo zajednički sve. Hvala ti, Gospodine Isuse, ti si moj otkupitelj i moj posvetitelj. Ti si moj otkupitelj i posvetitelj. Moj ljubitelj i učitelj. Moj ljubitelj i učitelj. Moj zdravitelj i osloboditelj. Moj zdravitelj i osloboditelj. Predajem se vodstvu Tvoga Svetog Duha. Predajem se vodstvu Tvoga Svetog Duha. Da me vodi i prosvjetljuje. Da me vodi i prosvjetljuje. Moje službi Bogu i ljudima. Moje službi Bogu i ljudima. Evo, anđeli moji, vaš savez Isusom sad je potpuno obnovljen i ponavljen. I evo iskrenost. Bog uzima vaše i situaciju u svoje ruke i vi sad krenite u svaki novi dan s Isusom. Sad ćemo još zazvati Duha Svetoga, može jedna pjesma ima, da nas Duh Sveti prožme sve na to pizama i molit ćemo i molitvu i onda će još moliti za zdravlje duše i tijela vši u nas, tako da se Bože po nama u svima. Amen. Duše sveti, duše sveti, duše sveti, mi te trebamo. Duše sveti, duše sveti.
Duše sveti, Duše sveti, mi te trebamo. Duše sveti, Duše sveti, Duše sveti, Duše sveti, mi te trebamo. Duše sveti, Duše sveti, molitvu Duhu Svetom, sad ćemo svi izmoliti. Ti nam je postavljena da je možemo čitati. Molitvu Duhu Svetom. Samo malo. Jel vidite? Da, vidi se. Odođi stvorče duše svet, pohodi duše vjernika, potesi višnjom milosti u grudi što nas stvori ih. Ti nazivaš se tješitelj, blagodat Boga svevišnjeg, studenan živi ljubav plam i pomazanje duhovno. Darova sedam razdaješ, ti prste desne očeve, od vječnog oca obećan, ti puniš usta besjedom. Zapali svjetlo u srcu, zadahni dušu ljubavlju, u nemoćima tjelesnim, potkrijepljuj nas bez prestanka. Dušmana od nas otjeraj i postojan i mir nam daj. Ispred nas idi vodi nas, da svakog zla se klonimo. Daj oca da upoznamo, i Krista Sina njegova, i ute duha njihova, da vjerujemo sve odi. Sva slava Otcu vječnomu i uskrslomu Sinomu, sa tješiteljem presvetim, nek bude sad i u vijeke vjekova. Amen. Amen. Samo da se vratim, da. Evo, vratila bi se opet malo. Jedan himan prekrasan isto o blagovijesti govori i liturgijski časlov taj dan. Cijela crkva izgovarala ovaj riječi. Sa svijete znaj da dođe Krist, što daće sebe za nas spas. Sotona ljud nas ujarmi, a Isus skida jaram s nas. Što proreče Izaija, na djevici se ispuni, kad javi joj se anđel, da sveti duh je osjeni. Evo, šta je Izaija rekao 6. stoljeća prije nego što će Isus doći, Gospa, biti rođena uopće. Evo, djevica će začeti i rodit će sin. Evo, to je proročanstvo, to je. I stari zavjet, cijeli šekivanje
kaže iščekivanje i u Isusu dolazi punina. Kaže Biblija, Stari Zavjet priprema za Isusov dolazak, a Novi Zavjet je otkriće evo, Isusa i nove stvarnosti. I evo, rođenje crkve i nova povijest počinje sa Isusovim uskrsnućem, pogotovo sa poslanjem Duha Svetog. I evo što kaže dalje ova liturgijska pjesma. Vijest vjerom prima Marija i riječ božansko začenje, kog svemir ne obuhvaća, tog nosi krilo nevino. Boga, ko će obuhvati cijelo Boga? A ona začini Boga po svojim srcem. Što od Adam stvori nečistim, to novi Adam očisti. Što onaj ohol obori, to ovaj smiran upravi. Sva slava tebi, Isuse. Što oče vječni poroci, kog zače djeva Marija po sjenom Duha Svetog. Sila svevišnjega će te osjetiti. Dakle, ono što ćeš roditi bit će svet, bit će spasitelj, čovječanstvo, cijelo. Bože, nismo svjesni, evo, koje nam je privilegije dao Bog, da se Duh Sveti u njama nastanuje, da mi nismo sami, ne borimo se mi svojom molitvom i dobrim djelama protiv đavla. Jednostavno, Duh Sveti nastanio se u nama i po nama evo, djeluje i poučava nas. Dakle, sad ćemo još malo par rečenica Duhu Svetom, da se malo još posvjestimo. Dođi, Duše Sveti, krsti nas ognjem svoje ljubavi. Mi smo se sredotočili postavljeno same sebe, sada želimo biti ispunjeni Tvojim Duhom. Treba nam Tvoja snaga u našim životima. Molimo Te, dođi, sada nas ispuni, Gospodine, sve koji me slušaju i koji će me naknadno slušati pred Tobom je sve sada. Ti vidiš, Gospodine, ko će sve će poslušati ovaj snimak. Gospodine, ja vjerujem kad se potpuno prepustim Tebi da postajemo jedna Ti si trsa, ja sam jedna loza. Sve što Ti jesi, jeste u meni, moj život izvire iz Tebe. Zato te molim, izli name svoju snagu, svoju moć ozdravljenja. Da zadovoljim potrebu ovog časa, sad se potpuno predajem tebe, primim dvoje darove, mudrosti, umnosti, ja savjeta, jakosti, znanja i straha Bože. Primi nam svi ovi darove, da možemo napredati kao kršćani. Mi se sad danas potpuno predajemo, da izliješ svoje darove objave služenja, kako je nabraje svijet, pa u poslanci Korinčanima. Dar mudrosti, znanja, vjere, dar liječenja, čudotvornog prorokovanja. Evo, molimo za ove darove, svi koji ste, anđele moje, evo sa mnom duže, molite za darove Duha Svetoga. Zašto ne bi svatko od vas molio, evo, u daru jezika, zašto? Pa i ove darove, evo, čudesa, da ti moliš i neko se obrati, okrene, ili ti mu posvjedočiš. Evo, nedavno sam poruku stavila kako je čovjek mladi svome kolegu koji ga promatra i vidio nešto drugo u njemu i onda je on se zainteresirao i ovaj mu je svjedočio i doživio preokret života. Evo, svatko od nas može to napraviti u susjedstvu, u društvu kojim se kreće osobi koju ne može doći ni sestra ni svećenik. Tamo gdje ćeš ti doći, ne mogu ja doći. A isto tako, ne možeš mene zamijeniti ni svećenika. Svatko ima svoje poslanje, svoju ulogu. Niko nije ničija kopija. I gledajte naše karizmatike i naše velikane i svece u povijesti. Nijedan svetac nije kopija drugog sveca. I danas naši karizmatici. Nije Pavić sudac. Nije sudac Zvijezan Ivančić. Evo, danas pročitao negdje seminar Ivančića, suradnik Luli. To mi je tako drag, momak bio mlad i momak u to vrijeme kad sam surađala s Ivančićom, kad sam i ovim seminara pristovala. I vidim dan danas i teologija završio i aktivan je, Bogu hvala. I drugi, evo, koje sam srela, Lidiju koja je bila njegova tajnica i tako mnoge druge
Bog, hvala za sve. Presretna sam za ta iskustva milosti i profesora našega koji je probao i pravio to vrijeme. I uvijek kod nas je, evo, pogotovo u Bosni, ali i u Hrvatskoj, nove stvari teško se probijaju. I svi sumnjiče, svi su pozvani da kritiziraju, da osuđuju, da. I profesor je velike otpore, na velike otpore kritike naišao. Ali on ustrajao je, hvala Bogu, nije se povukao, nego išao dalje. I toliki seminare gdje su ljudi toliko doživljali Božju blizinu i tolika obraćanja i odpravljenja se dogodila po njegovim seminarima sve strane. Evo i po Evropu i čak gdje je do Japana stigao da se knjige agioterapije na japanski prevodile. I tako imala sam prilike i ja studiram četiri semestra, dvije godine. To vrijeme bilo dvije godine agioterapije. Mnoge stvari sam naučila praktično za život, što mi pomažu danas u razgovorima s ljudima i preko telefona, preko mobitela, u susretu. Te neke osnovne stvari poznavati, prihvati sebe kakvi jesmo, ljude, situaciju kakvi jesu i činimo što možemo. Prepoznavati sile zla u djelovanju ljudskom i Božju riječ, koristiti Božju riječ za svakodnevne situacije. Dozvolimo da ti Bog progovori svakodnevnu situaciju. U Bibliji imaš odgovor na sve situacije. Na sve. Dođem jednom umorna, ni zašto nisam. Otvaram Bibliju, kaže, dođite umorni opterećeni, ja ću vas odmoriti. Eto ti, sestra Svjetlana, isti čas mene sve spale, sav umor. Isti čas da Božja riječ prostruji, obnovi tvoj život iz temelja. Otvorite se do kraja. I vi koji imate neko oboljenje, evo da, uvijek su zavjete pravile, naše bake odlazile u svetišta. Moja baka je šla pješke, dvije godine vakuf, bugajanski kraj, u Sinj. Danima jedna starica žena znala je put, ona je vodila žena. Danima se oni hodali do Sinja pješke i nazad. Mi smo išli u ramu pješke. To je ipak jedan dan, ali ovo je danima. Pa posle Međugorje, pa evo, hvala Bogu, zavjete. Uvijek su naši ljudi, svi to mivi. Uvijek se zavjeti pravile za ozdravljenje. Moj jedan brat, kad je mali bio, dobio je napade epilepsije, temperatura visoka. I ovaj. I mama je zavjet napravila u jajce svetom Ivi. I Bog dao, nikad mu se više taj napad nije vratio. Da. Pa evo, budimo otvoreni sad. Ja ću preći molitvu za vaše zdravlje. Isus nas potiče, molite da uzdravite. Molite i tražite, kucajte, otvorit će vam se. Dakle, koji kucaju, njima se otvara, koji traži, koji moli, oni dobivaju. Nešto ne bi, dragi Bog, evo, mene ozdravio možda i prije, ali ja kad sam molila molcu za nutajno isceljenje, onda me ozdravio. Zašto? Ja sam se u tom momentu otvorila da primim ozdravljenje. Možda bi on mene i prije ozdravio. Ali evo, ja sam zahvalna za da i tada, da 30 godina nekakav lijek zasnu. To je to milost. I ovi zadnji 30 godina, tako intenzivno života i tolika putovanja danonoćno, tolike susreti s ljudima. Jedan tjedan u Slavoniji, drugi tjedan u Dalmaciji, treći u Švedskoj, četvrti u Rumuniji i ne znam gdje sve. Da. Pa evo, otvorimo se Duhu Svetom da nas može ozdraviti i večeras. Baš sam danas poslala nekome molitvu za oproštenje. Zapreka da neko ozdravi može biti da ne mogu oprostiti druge grijehe. Mogu biti moje grijesi, to svakako. To ovi dana će biti i korisne jedne ispovjede, pa će pokušajte ispovjeti iskreno i izbaciti svoje grije. Što više izbacite, više prostora pravite za Duha Svetog u vama. Dakle, ne bojte se, kaže profesor Ivan znao reći, kad dođe neko pa ima puno griha, guštom ga odrešiš, otišao opravdan, sretan.
A kad dođe neko, neće ispovijed 10 godina, a nema šta reći, kaže, pa ne znaš šta što od njega. Ajde, mi svi obradujemo svoje ispovjednike i izbacimo sve i sve, da ništa ne ostane. A isto tako oprostimo tuđe. I ako ne možeš reći, želim, ali ne mogu, samo nemoj reći ne mogu i neću. Jer kad kažeš ne mogu i neću, onda zlo ostaje, svezan si duhom nepraštanja. A što nam treba? Duh nepraštanja. Dakle, može se dogoditi, nekad ćeš ti pogriješiti, nekad muž, nekad svekrva, nekad nevista, nekad brat, nekad sestra. Nije niko tako dobar da neće nikad pogriješiti, ali svi mi trebamo svaki dan biti bolji. Ali kad osoba pogriješi, ti u sebi i pomisle odmah, ne moraš ni reći čak, ali možeš i reći, ma ne brini, ti sad pogriješio, ja ću sutra. Tako da ne skačemo za vrat jedni drugima kad neko pogriješi. Da se, evo, računamo sa svojim slabostima. Kao da i dragi Bog neka pripušti ono da vidimo da ne možemo se sili zla suprotstaviti svojom silom ljudskom. Tek kad smo pod silom duha svijeta, onda smo mi pobjednici, mi smo jači. Naime, Isus da će se pakao. Doći duša. Ti dođi, ti nas uputi u svu situaciju u kojoj se nalazimo svakodnevno života. Obasjaj sve sfere našeg života, dušu i tijelo, evo psihičke i duhovne zareve, sposobnosti, sve obasjaj svojim silom, uzme u svoj posjed. Ne da služe nama, ni mi da se okolimo s njima, nego jednostavno da tebi i Bogu poslužimo i da ljudi vide nas slave Oca Nebeskoga. Ljudi ne trebaju nas, nego tebe, Oče, kroz nas. Objavi nam svoj punini ljepoti svima onima s kojima susrećemo da budemo svjedoci svega onog što je svijeto i lijepo. Hvala ti, Isuse, što si rekao da si s nama, Emanuel, Bog. I da ćeš uzeti sve naše grijehe i bolesti na svoj križ. Svako proklejstvo na svoj križ. Hvala ti za te riječi, Gospod. Samo onaj koji dođu po tvoj križ, koji se sklone po tvoj križ, ti možeš uzeti njihove grijehe, možeš i rasteretiti. Zato ti dolazimo večeras, uzmi na svoj križ svaki naš osobni grijeh, obitelji, sredine. Ne daj da nas išta tlači i lupa, da hodamo u grijehu, nego u milosti svakodnevno života, u čistoći duše i tijela. Otvori nam oči za pisma, duhovne sadržaje, svete mise, pričaš ti da se što više. Otvaramo duhu svetom da nas može liječiti i rane naše iscjeljivati svojom Euharistijom koju blagujemo svakodnevno. Evo, hvala ti Isus za tu mogućnost godinama. Svakodnevno blagujemo tvoje Euharistije. Pa čak i ono kad smo preko misu, preko radija slušali Isuse. Imali smo dozvolu da se možemo sami pričestiti tabernakulu, čestice u služi. Hvala ti, do neba ti hvala. Što nisam išla u svoje sile, nego u tvoje, kroz ovaj svijet. Hvala ti za sve misije koje sam povjerao i Kosovo i Albanije i Evropa, evo uzduži poprijeko. Hvala ti za ono što ćeš mi još povjeriti, Gospodine. I ovu zadnju duhovnu obnovu koju smo imali, Gospodine. Hvala ti. Hvala ti za naše Sarajevo što si ga jučer tako silno pohodio ovih dana. Što su nam misionari u Sarajevo, Gospodine, i moli za taj grad, najveći, Gospodine, on BiH. Srce naše BiH. Hvala ti, Isuse, hvala ti. Za tolike znamenitosti i kulture i civilizacije. Ali oprosti i onaj, evo, što nije bilo u redu. Svim narodima i nacijama, da svi prepoznamo kao tvoja djeca i tvoje štićenici, tvoje miljenici. Svaki život od tebe dolazi i svaki će se život tebi vratiti i tebi račun dati o svom životu. Molimo te milostrđe nad svima, Gospod. Hvala ti za one svećenike, sinoć oko oltara i džakona i ministrante i sam narod, Gospodine,
koje satima na koljenima pred oltarom, više od sati, možda čak i dva. Hvala ti, Isuse, za te žrtve koje prinio sam narod i ovo pokorničko slavlje, kad su na koljenima tražili oproštenje i naše povijesne, povijesne greške i povijesne, evo, iskušenja. Hvala ti što činiš se na ovo što ništa neće biti kao što je bilo. Izi svetoga duha na svakog od nas koji me prati, sve na obitelji koje su prisutne na ovom susretu od Amerike do Australije i Kine. Hvala ti Isuse, hvala ti za našega Gorana koji je u Kinu, svetište Majke Božje boravi. Hvala ti Isuse i on moli za nas, a mi za njega. Hvala ti za one Afrike, evo. Ovih dana je mladić išao iz Rijeke u Afriku služiti svećeniku i trenirati njegove mladiće za sportske trene. Hvala ti Isuse. Da smo mogli knjižice poslati da podišemo i te narode. Dođi duše sveti u naše živote, osvijetli nas da evo iskoristimo svoj život što, na što veću slavu tvoju. Isuse, danas u ovom susretu dolazimo po tvoj križ. Neka se dogodi što je rekao prorok Izaja. Uzet ćeš naše grijehe i prokletstvo. Ako je ikad i koji su se proklinjao ovo moje braće i sestre, tvoje ime se zalome svako prokletstvo. Svaku negativnu riječ izgovoreno protiv moje braće i sestara. Sada Isuse ime zakljene da ostupi svaka sila nereda. I od ovog mobitela neka ukloni se zapreke, Gospodine, da me narod može slijediti. Tvoj sveti duh neka se spusti na sve nas, da te slavimo i hvalimo od jutra do sutra, da živimo za tebe u tebi. Položi svoje ruke na svakog od nas, Isuse. I sila tvoja koja je strujila kroz sve dok si odao zemlja, neka danas prostruji kroz naše živote. Uzačiće do dana za liječi rane i trome duha. Sve što nas je smlavilo, Gospodine, ili blokiralo, ili isprljalo, ili ožalostilo, ili povrijedilo. Molim te za liječi svaku ranu i traumu duha iz naše života, iz djetinjstva, Gospodine, iz mladosti, mladi dana, sve do današnjeg dana, za liječi rane i traumu duha. Tvoj sveti duh neka struji kroz naše osjećaje, emocije, da se vrati život i poseća život. Sve što je bilo zablokiralo, deblokiraju nama. Deblokira Isuse svaki život, svaki centar u mozgu, deblokiraju. Branama svoje trnjama okrunjene glave, ozdravi naše glave. Ozdravi sinuse, Gospode, ozdravi tlak da se vrati. Sve izljeve, podljeve, napade, Gospodine. U Isusovo ime neka se povuče svaka palariza, i udar moždani ili srčani, neka se povuče za vijeke vijekova. Neka svaka žila otvori životu. I svaki bršak neka se raziđe svih oni koji su imali preživjeli. Molim te za brata svećnika, Gospodine, koji je u bolnici. Evo, ovih dana, Gospodine, prihvatiteci u pomoći. I bratu svećnikovo, Gospodine, a iz cijela obitelji koja se osjeća sa svojim članom takve prolaze. I sve one koji su bolesni, koji su zapili za molitve danas, Gospodine, prinosimo tvoje milosrđe u tapama. Svi te trebamo, mi stari i mlađi. I stari, Gospodine, sila tvoja neka prođi kroz nezak, da ne zaboravljam, da se ne gubimo, da se evo ponašamo kako ti želiš, da nas Duh Sveti vodi i prosvjetlje, da ostane prisjedni. I da se na kraju izručimo svjesno tvoje ruke kad dođu anđeli. Da skrižemo ruci kako molimo ovih dana preminemo. Da, hvala ti Isuse za onaj dan kad ćeš poslati svoje anđele po nas. Znamo da nismo za vječnost ovdje. Ali sam si rekao da si s nama ovdje u sve dane. Budi Gospodine sa ovom mojom braćom i sestrama. Obasjaj i svjetlošću, mirom i radošću. I djedove i bake obuci silu od ozgoda te slave i hvale. Muževe i žene obuci silu od ozgoda kao što nam govori Biblija. O muževima puni duha svetoga. O ženama posebno udovicama puni duha svetoga. O djevicama koje se posvećuju Bogu.
ne žele se čak ni udat, žele služit Bogu. Sveta Agneza, Cecilija, Janja, Lucija, tolike gospodine, koje si životom platile svoje djevičanstvo, čuvala. Tvoj sveti duh neka nas povede, gospodine, da te slavimo i hvalimo od jutra do sutra. Otvori nam oči za pisma duhovne sadržaje. Ozdravi naše odnose s muža, žene, između muža i žene, između djece i roditelja, između djedova i baka. Molim te za onog dečkića, gospodine, koji je nasrčen na svoju majku, dojcu, a samo njih dvoje, gospodine. Izli svetog duha njegovo srce da dođe k tebi i sebi, da predusjeće potrebe svoje majke i ona njegove, da žive sretni, da daju primjer, gospodine, evo svetog lijepog života i drugima. Tebi je, Bogu, sve moguće, predajmo sve tvoje ruke. Izli svetoga duha u naše srce, da se srce vrati u život, krni se od visovo ime, neka se opušte arterije, kapilari, vene. Neka se tlak vrati u normalu Isusovo ime, naređujem svako krno žili, da se opusti i tvoj sveti duh neka struji kroz srce i krvne žile, kardiovaskularni sistem stavi pod svoj nadzor. Cijeli muskularni sistem, svaki mišić stavi pod svoj nadzor. Posebno kičme, kičmenu moždinu, deblokiraj, gospodine, svaki centar u kičmi, deblokiraj svaki mišić, svako tetiv. Visusovo ime, neka svaki bršen zauzme svoj položaj, neka se vrati u svoj položaj i ono što je evo bilo deblokirano ili se iz povrijedilo, gospodine, od udara, od bilo čega, da je izmaklo kontroli, da se vrati u Isusovo ime pod Božje zakone i da obavlja svoju funkciju. Tvoj sveti duh neka struji kroz organe, dok krvni sustav svaku žljezu dotakne, da se funkcionira u nama do onog momenta kad će poslati svoj anđel. I da te u nebu proslavimo i pronesemo tvoju slavu. Hvala ti za mjesto rezervirano u nebu za nas. Hvala ti za onaj dan, gospodine. Ti znaš gdje će se i kad to dogoditi. Daj da budemo spremni, gospodine, da nas ne iznenadi. Molimo te za sve Isuse koji pati od rata, da se vrati mir i u Ukrajinu i Rusiju. Prosti, oprosti, Oče sveti, oprosti, Oče sveti. Da tvoja djeca jedni proti drugu, kada su ljudi životinje, gospodine, prosti, oprosti, i da životinje ne bi tako nas u to prosti, kako možemo biti bezdušni. Daj nas svjetlo duha svjetoga, daj svima onima koji su odgovorni za rat, daj svjetlo duha svjetoga, ne daj mira, gospodine, dok te ne odreću sile zla, da se vrati k tebi i se počnu živjeti zdravim svjetim životom. Da im ne bude to, gospodine, on će zapropadno, da vječnost propadne. Predajmo i tvoje ruke, utapamo sve koji donose odluke. Milosrđe na svima koji računaju na oružje i skupljaju oružje. A ti nas učiš u Bibliji da će se oružje prekovati u plugove. Da se narod više neće učiti ratovanje. Se neće dižati mač protiv naroda. Da, gospodine, daj da se to dogodi uskoro. Po ovoj posveti koju ti je sveti otac izgovorio. Imaš li, Ana, o tu posvetu ove gospi koje je sveti otac imao, daj sada svi izmolimo? Imam, ali imam ju na mobitelu. Nemam, da ju stavim na... Mi ćemo malo pjeva dok ti pronađeš. Može. Da te samo dotakne i rodine ti haline, moje srce bilo bi cijelo, sve rane bi nestale. Da te samo dotakne i rodine ti haline, moje srce bilo bi cijelo, sve rane bi nestale. Evo, možeš, Ana, ako što možeš više, povećajte se. Evo da možemo da vidimo čitat. Evo, je li dobro? Da, hvala ti.
Evo sad, Ema, ti slobodno sa mnom čitaj, mislim da se baš bar nas dvije možemo, a vi svi drugi čitajte, samo nemojte mikrofone paliti, tako da izgovorit ćemo molitvu posjeti koju je Papa neki dan izgovorio sad za cijelu crkvu, cijelo čovječanstvo. I mi se u ovom momentu povezimo s Papom i tom molitvom, izgovaramo glasno. I vi slobodno pojačajte se u laptopu ili mobitelju što već pratite i izgovarajte. Mario, Majko Božja i Majko naša, ovome času nevolje utječemo se tebi, ti si majka, voliš nas. Poznaješ, ništa ti nije skriveno što nosimo u srcu. Majko milosrđa, toliko smo puta iskusili tvoju brižljivu nježnost, tvoju prisutnost koja donosi na novo mir, jer nas uvijek vodiš k Isusu, knezu mira. Međutim, mi smo izgubili put mira. Zaboravili smo opomenu tragedije iz prošlosti, prošlog stoljeća. Živu časno mogu ja sve bi oni poginuli svjetskom ratovima, zanemarili smo napore zajednice država i zajednjama, snove mira naroda i nade mladi. Razboljeli smo se pohlepom, zatvorili smo se u nacionalističke interese. Uvenuli smo u ravnodušnosti, onesposobili se egoizmom. Može, slobodno prihvatite, meni se na mobitelu koje moram povijeti. Zanemariti Boga, živjeti s našim lažima, njegovati agresivnost, zatrti život i gomilati oružje. Ajde, budem ja sve pročitala. Može? Ajde, tako, može. Razboljeli smo se pohlepom, zatvorili smo se u nacionalističke interese, uvenili smo u ravnodušnosti, onesposobili se egoizmom, htjeli smo radije zanemariti Boga, živjeti s našim lažima, njegovati agresivnost, zatrti živote i gomilati oružje, zaboravljajući da smo čuvari svoga bližnjeg te istog zajedničkog doma. Ratom smo razorili perivo iz zemlje, grijehom smo povrijedili srce našeg oca koji nas želi kao braću i sestre. Postali smo ravnodušni prema svima i svemu osim prema nama samima i sa sramom govorimo, oprosti nam gospodine. U bijedi grijeha, u našim naporima i u našoj krhkosti, u otajstvu bezakonja zla i rata, ti nas, Majko Sveta, podsjećaš da nas Bog ne ostavlja, nego nas nastavlja gledati s ljubavlju. Željam oprostiti nam i podignuti nas. On je taj koji nam je darovao tebe i položio je u tvoje bezgrešno srce utočište za crkvu i čovječanstvo. O božanskoj si dobroti s nama, te nas i na izgled bezizlanim situacijama povijesti nježno vodiš. Utječemo se dakle tebi, pucamo na vrata tvoga srca, mi, tvoja djeca, koju se ne umaraš posjećivati u svako doba i pozivati na obraćenje. U ovome tamnome času dođi nam pomoći i utješiti nas. Ponovi svakome od nas. Nisam li možda prisutna ovdje ja, koja sam tvoja majka? Ti znadeš kako razvezati vezove našega srca i čvorove našega vremena. Darujemo ti naše uvjerenje. Sigurni smo da ti osobito u trenutku kušnje ne odbijaš naše molitve i dolaziš nam u pomoć. Tako si učinila u Kali Galilejskoj, kada si požurila trenutak Isusovog posredovanja, te si uvela u svijet njegovo prvo znamenje. Kada je slavlju pretio kraj, u žalosti si mu kazala, vina nemaju. Majko, ponovi to Bogu opet, jer danas smo iscrpili vino nade, iščezla je radost, razvodnilo se je bratstvo, izgubili smo čovječnost, rasuli smo mir. Postali smo sposobni za svako nasilje i razaranje. Žurno nam treba tvoj majčinski zahvat. Primi stoga, o majko, ovu našu prošnju. Ti, zvijezdo mora, ne dopusti da potonimo u ratnoj oluji.
ti škrinju Novega Saveza, nadahne planove i putovanja pomirenja. Ti, zemlja nebeska, ponovno donesi Božju slogu u svijet. Iskorijeni mržnju, smiri osvetu, nauči nas oprostu. Oslobodi nas od rata, sačuvaj svijet od nuklearne prijetnje. Kraljice krunice, probudi u nama potrebu za molitvom i ljubav. Kraljice ljudske obitelji, pokaži narodima put bratstva. Kraljice mira, isprosi svijetu mir. Tvoj plać, majko, neka pokrene naša otvrdnula srca. Suze koje si za nas prolila, neka učine da procvjeta od ova dolina koju je naša mržnja isušila. I dok zveckanje oružja ne šuti, tvoja molitva neka nas raspoloži za mir. Tvoje maćinske ruke neka zagrle one koji pate i koji bježe pod naletom bombi. Tvoj maćinski zagrljaj neka utješi one koji su primorani napustiti svoje kuće i svoju domovinu. Tvoje ožalošćeno srce neka nas potakne na suosjećanje te nas odvaži da otvorimo vrata i da se pobrinemo za ranjene i odbačene ljude. Sveta Majko Božja, dok si pod križem stajala, Isus ti je gledajući učenika pored tebe rekao, evo ti sina, tako ti je povjerio svakoga od nas. Zatim učeniku svakome od nas reče, evo ti majke. Majko, želimo te sada primiti u naš život i u našu povijest. U ovome času čovječanstvo, istrpljeno i uznemireno, stoji s tobom pod križem. Ima potrebu povjeriti se tebi, po tebi Kristu se posvetiti. Ukrajinski i ruski narod koji te časte s ljubavlju utječe se tebi dok tvoje srce kuca za njih i za sve narode pogođene ratom, glađu, nepravdom i bijedom. Mi zato, Majko Božja i naša, svečano povjeravamo i posvećujemo tvom bezgrešnom srcu nas same, crkvu i svekoliko čovječanstvu, a na poseban način Rusiju i Ukrajinu. Primi ovaj naš čin kojeg izvršavamo s povjerenjem i ljubavlju. Učini da prestane rat, providi svijetu mir. Ono da, koje je niknulo iz tvoga srca, otvorilo je vrata povijesti knezu mira. Vjerujemo da će se iznova posredstvom tvojega srca doći mir. Tebi dakle posvećujemo budućnost cijele ljudske obitelji, potrebe i očekivanja naroda, tiskobe i nade svijeta. Emocija je popala narodu. Ne drže se Neka se po tebi na zemlji izlije božansko milosrđe i neka slatki otkucaj mira ponovno odjekuje našim danima. Ženo onoga da, nad kojoj je sišao Duh Sveti, donesi među nas Božji sklad. Napoji naše usahnulo srce ti koja si živo vrelo nade. Vezla si Isus od kivu čovještva, učini i nas tkalcima zajedništva. Hodila si našim putevima, vodi nas stazama mira. Amen. Hvala ti, Ema. Evo, lijepo si evo, izgovorila. I sad ćemo preći još malo u molitvu zajednički i završit ćemo s blagoslovom. Evo, dragi Isuse, hvala ti za večer, hvala ti za svaku brata, sestru, svako dijete, mladića, djevojku, staricu, koji su se priključili nama i koji su bili s nama večeras. Ostane među nama ovo svoje djelo prosvjetljenja i ozdravljenja. Dovedi do punine koju ti imaš od vječnosti za svakog od nas. Ozdravi svaku bolest i nemoć. Podigni imunitet, gospodine Isuse. Smanji viruse i bakterije spali u našem organizmu, da nemaju nikakvu moć na našem tijelu. Podigni imunitet, gospodine, da se sila tvoja zrateljska prođe kroz evo i podigne i krvoporavi, gospodine. I sve što treba da te služi, da te poslužimo u našoj svetoj crkvi, u našem društvu, u našim obiteljima, da budemo sluga, slugu tvojim. Da, gospodine, ti si došao da služiš i Gospod nam govori, evo, majka tvoja, evo službenice gospodnje. Kako je lijepo majke koje služi svojim obiteljima. Na radnim mjestima savjesni radnici koji služe savjesno.
Kako je lijepo vidjeti djecu poslušno, mladiće, djevojke, koji se pripremaju čistoći u život, da uđu, započnu novi život. Dođi duše sveti, dođi obasje svaku osobu među nama. Zaliječi sve naše rane i traume od naših grijeha i tuđi. Ili svetoga duha prosvjetljenja, da se odrećemo svakog grijeha, da više ga nikad ne ponovimo. Da ova ispovijed uskrsna bude ispovijed zaista jedan novi početak. Ulaženje u tvoje kraljstvo do kraja. Da ništa ne ostane što bi nas moglo podljati ili zbotavati našu sreću na zemlji, a jednog dana i vječnosti. Zahvati sve narode i nacije da dođe do obnove u duhu svetu. Da ti se vrati i obnovi crkva. I protestantska i pravoslavna i katolička. Da bude jedna stada i jedan pastir. Tamo gdje je tvoj duh, tamo je zajedništvo, Gospodine. Ti ne gradiš različite, Gospodine, crkve. Nego ti želiš da svi budu čisti i sveti. Ti želiš da bude jedno stado i jedan pastir. To je tvoja molitva na posljednoj večeri. Isuse, može li tvoja molitva biti neuslišana? Tebe, Otac, sve uslišavam. Sve što si molio, dakle, doći jedinstvo. Evo, mali mi te molimo, evo da se to evo dogodi, da se stvarno narodi prepoznaju kao braće i sestre. Da se makne svako zlo i svako tlačenje, ponižavanje osoba. Izli svetog duha naša obitelj, da se članovi prepoznaju, Gospodine, predusreću potrebi jedni drugi. Ozdravi, Gospodine, svaku bolest, evo svaku bolest krvnu. Svaku bolest limfe, Gospodine, ozdravi svaku žliznu limfnu ozdravi. Endokrni sustav cijeli zahvati. Je sposobi roditelje da mogu biti roditelji i muža i ženu. Sposobi, Gospodine, ako su i neke prirodne nedostaci i svojom duhom obnovi i funkcionira tijela da mogu donositi život na svijet. Predajem te tvoje ruke, tvoje milosrđe, utapam se bračne parove, sve mladiće, djevojke koji žele i traže bračnog druga, neka budu blagoslovljene u tebi. Ti im pokaži koga si im pripremio, Gospodine, da uđu s blagoslovom novi život, da blagoslovljene pred oltarom krenu po cilom duha svjetoga u novi svijet, u novi život. Sila tvoja neka prođe kroz, evo, Gospodine, jetru slezinu. Ruke, noge, neka se vrati u život, neka se povuče svaka bol iz kostiju, iz mišića, iz tetiva, iz živaca. Svaka bol neka išija se, neka nestane za vijeke vijekova. Svaki bol od artritisa, reumatisa, neka nestane, kad se povuči iz muskulature za vijeke vijekova iz globova. Tvoj sveti duh neka struje od glave do pete. Ozdravi jetru i slezenu. Ozdravi se one Isuse koji boli od karcinome, raka, tumora. Sila tvoja neka prođe Isuse. I neka se raziđe svaka tumorožna kažetina znastaniće u svoje ime, neka bude ispaljena iz organizma. Da se više nikakve nahorenine ne stvaraju u organizmu. Svako stanića koja je odumrla u svoje ime, neka bude ispaljena iz organizma što prije. Tvoj sveti duh neka struje glavi da peti. Kroz bubrege da se vrati bubregnu funkciju. Jetra slezena da se vrati, Gospodine. Gušterača, da se šećer normalizira, se povuče šećer iz krvi. Da se tlak normalizira u svakoj osobi, stariji i mlađi. Izli svetog duha ljubav, radosti i mira. Ozdravi, Gospodine, i dušu i tijelo. Sve koji su psihički načeti, koji su imali problema i su se dalje se oslone na tebe. Daj im novi duh, novo srce i novu dušu. Da živi radosne, sretne s svima svojima, se vrati život i poteče život. Dagnaj sve strahove, nervoze, sve prijetnje, sve što bi moglo zakvariti našu istinsku sreću, Gospodine, da budemo ovo što jesmo, tvoja djeca. Hvala ti za našu svetu crkvu, čuvaj nam Isuse.
daj da bude svećenički zvanja i redovnički. I daj da se laici posvećuju, Gospodine, evo i navještaju Tvoju riječ u svojim okolnostima i svojim životom. Hvala Ti sve što činiš i daj da ovakve se misije ponavlja i ponove, Gospodine. Blagoslovi, evo i Marina Restrepa gdje se nalazi ovih dana, toliki nam je blagoslovio u Travničkom kraju. Blagoslovi vam mlade na novorođene, Gospodine, kako je divno vidjeti pune Duha Svetoga. Ništa im nije teško napraviti da se Tvoje kraljestvo utvrdi. Hvala Ti, Isuse, čuvaj svoje prisutnosti. Čuvaj naše svećenike, naš tabor, evo Gospodine, kod Zagreba i tabor u Visokom i tabor u Rami, da budeš, evo i u Ramska kuća se pretvori u drugi tabor, treći. Da ljudi dolaze i odlaže podignuti preporočeni. Hvala Ti za naše Visoko, evo čula se i ovih dana da je grupa u molitvi danima sa našim fratrima. Hvala Ti Isuse, hvala Ti za te kuće koje preporađaju i rađaju na novi život. Izli Svetog Duha na svakoga od nas, Gospodine, ovdje da niko ne iziđe iz ove godine sobe večeras starim srcem, starim životom. Da sve činiš novo, kako si rekao, evo čini se novo. Učini, Gospodine, svaki život procvjeta. Da svi budemo sretni tamo gdje jesmo, bili u domovini ili vani. Čuvaj, Gospodine, sve naše starce u domovini, a i one koji su vani u mirovini. Da u svoju djecu ili Gospodin su se vratili, čeznu za svojom djecom. Blagoslovi, Gospodine, svako obitelj. Svi te trebamo i se nemoj nikog zaobići. Blagoslovi našu Bosnu i Hercegovinu, Gospodine, naše Međugorje. Hvala Ti sve što činiš i obasjavaš cijeli svijet preko našeg Međugorja. Hvala Ti do neba, Ti hvala svaku crkvu gdje će se ovih dana ispovjedi obavljati i sakramenti podjeljivati. Hvala Ti Isuse, svećenike da budu neumorni, da služi svom narodu. Izli Svetog Duha je davno svaku bolest i nemoć od svog naroda, da Ti služimo svi i u Gospodine cijelim bićem. Hvala Ti, dođi duše sveti, dođi duše svi. Dođi Isuse, dragi, proslavi se svakom srcu. Hvala Ti Isuse za ovaj dan. Hvala Ti za ovu noć koju nam pripremaš, ostane među nama. Ovo svoje dijelo prosvjetljenja i posvećenja koje ste i započeo svakom od nas dovedi do one punine koje Ti imaš. Svaki Božji blagoslov neka siđe i ostane nad nama svima. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Aleluja. Bog vas blagoslovio i čuvao. Evo, možete malo otvoriti kamere da vas vidim. Uzet ću i na oči, ali možda nekoga i poznam. Da. Da. Evo, Jasna, Marija je tu. Ema je. Da. Hvala Ti. Tako se na lijepo poslužila. A ima jedan mali anđel tamo. Ko je to? Ana. Ana, kako se zove ova tvoja cura? Sara. Kako? Sara. Sara? Da. A, vidiš ti kako me gleda Sara. Srce malo i smiri se još. Slatka si, devata zemlja. Da, Danica. Da, Sanja je tu, Marija. Da. Draga sestro, ja čekam kad ćemo za kinu. Je, ko to ide u kinu? Pa znate kad ste bili kod mene, pa ste rekla da ćete me uzeti, da ćemo mi dvije za kinu. Čekaj, ko su to? Marija? Marija i Štefan iz Njemačke. Aleluja! Pa da! Goran se javio iz Šangaja, ali još je uvijek korona kod njih i još nije izolacija i ne može slobodno kretati, tako još je malo. Moramo moliti da se Božje kraljestvo
evo, utvrdi u toj zemlji da nam Bog otvori misiju i rado, zašto ne? To je jedina želja koju mi dragi Bog nije uslišio, sve mi je želje ispunio u životu. Eto. A Lidija nas preporučuje gosti, dole njena mama. Da, hvala vam što su se uključili. Ana je tu. Marija, pozdravi svog supruga i reci da ja računam na vas. O, bit će radostan i on pozdravlja natrag i bit će, veselit će se. Hvala vam, sestro. U kojem ste gradu, gdje ste vi? A Neufahrn, ono, znate kad smo išli, kad smo vas ono, u Neufahrn, kod Freisinga. Bili ste vi kod nas u Freisingu? Da, u Freisingu, kako ne? Joj, to je bila predivna misija. Jeste, jeste. I kako je ono Bog posložio. Joj Bože, nikad neću. Nećemo ni mi nikad zaboraviti ono je bilo. Neću zaboraviti kako je ono bilo sve isplanirano od Boga. Slavica Čurak. Kako se na sudu Bog proslavio. Da. To je veliko. Knjige podijela, knjižice podijela i sudinice i svima. Bože, vi morate sve učiniti da se one izmire, ne da se rastave. Bože, hvala ti, hvala. Kad ćete doći opet k nama, sestra? A ono da sam ja došla baš u Freising kad je na čistu srijedu, kad su naši ljudi pozvani u tu crkvu, svi iz filijala. Ispovjed velika, narod, svećenici, Bože, to je toliko. Isti dan knjige razgrabile sve, ono, trebalo za ispovjed, svećenici ispovjedali, više priče. Ma mislim, ono stvarno, toliko je bila ta misija, da. I milost Božja. Ja sam čula da me taj čovjek pozvao nas da svjedočim za njega, onajme stavio da svjedočim, onda sam mislila, pa rekao, Bože, ti imaš neku misiju, ne zoveš ti mene. Samo tako. I točno je bila tako divna misija. Posebno. Duh Sveti.